Pa dobro, sigurno da je to poraz koji još boli i koji će nas još dugo kopkati, ipak je to bila jedna od najvećih utakmica do sada na našoj karijeri po nekom mom mišljenju. Doživjeli smo jedan neuspjeh po meni, ja sam govorio i prije utakmice protiv Češke da smo bolji, kvalitetniji, da jednostavno tu trebamo proći. To se nije dogodilo, stojim iza svojih riječi i mislim da smo napravili stvarno jedan neuspjeh i jednostavno da hrvatska reprezentacija mora proći Češku. Uz sav respekt prema Češkoj, to nije da su oni loši, nego mislim samo da smo mi bolji. Što se tiče ko je podbacio, kako i zašto, pa to su teška je to tema. Mislim da sigurno dio krivice ima svaku u jednom kolektivu kao što je reprezentacija. Nismo bili pravi ni mi, ni igrači, pogotovo ključni, ni stručni stožer. Naravno, kad igrač nije pravi, stručni stožer ima za to zasluga, ali međutim treba se okrenuti prema dalje, vidjeti šta je kako. Mišljenja sam da neke bitne promjene nam trebaju, naravno ne mislim da se treba, ne mislim rušiti izbornika ili ni nešto, ali mislim da ako HNS je zadovoljan s njime i ako on ostane, da on treba napraviti neki zaokret u selekciji kadra, u radu, ili nešto, jer jednostavno s ovom energijom i sa ovakvim načinom rada, mislim, vrijeme je pokazalo, zadnjih 5-6 godina smo u konstantno nekom padu ili u najmanju ruku u ravnoj crti, jednostavno to treba razbiti, to treba promijeniti. Naravno, ljudi koji su na funkcijama da mijenjaju, nek odluče šta je najbolje, ali stvarno sam mišljenja da trebamo u novi kvalifikacijski ciklus ući sa svježom krvi, novom krvi, sa bitnim promjenama.